Jedan od najučestalijih problema starijih osoba, specijalno u zadnjih nekoliko desetljeća, je iznimno veliki porast osoba koji razvijaju demenciju. Naravno da je ova emisija u najvećoj perspektivi bitna za osobe preko 60-70 godina, jer vjerujte mi, alarmantan je porast osoba koji imaju demenciju. I ključnu ulogu u zaustavljanju i sprečavanju demencije će biti hrana koju redovito unosite i zdrav način života. I tu jedno od ključnih uloga igraju antioksidansi koje vi tijekom vremena gubite iz vašega tijela da toga niste ni svjesni. I danas ću vam preporučiti jedan od izvanrednih prirodnih lijekova koji se već prirodno nalazi u vašem tijelu, samo što vi kako ste stariji imate ga sve manje i manje, i ukoliko unosite ovaj lijek uz hranu ili dodatke prehrani, a to ću vam apsolutno na kraju emisije reći koja hrana i koje su preporučene dnevne doze u dodacima prehrani ovoga nutrijenta, imate značajnu mogućnost smanjivanja rizika od nastanka demencije. Velike šanse da ste puno čuli o mnogim prednostima raznih antioksidanasa i visoko antioksidativne hrane u borbi protiv upala, pomaganju u sprječavanju raka i još mnogo toga. Ali jeste li se ikada zapitali što su točno antioksidansi i kakav djeluju u tijelu? Alfa-lipoična kiselina je vrsta antioksidansa. Je vrsta spoja koja se nalazi u biljnoj hrani koju obično jedemo, ima nevjerojatnu ulogu u poboljšavanju našega zdravlja. Dakle, moji dragi gledatelji, danas vam preporučujem nešto što se naziva alfa-lipoična kiselina, koja igra ključnu ulogu u vašemu zdravlju. Apsolutno pomaže u čišćenju slobodnih radikala i usporava proces starenja. Ali možda je njegova najpoznatija upotreba u prirodnom liječenju dijabetesa. Ljudi sami prave malu količinu ale, iako koncentracija u našem krvotoku znatno raste kada jedemo zdravu prehranu. Prirodno oboluje određenom vrstama hrane. Mi kada govorimo zapravo o nečemu što se naziva alfa-lipoična kiselina, mi nju u manjim koncentracijama imamo u tijelu. Normalno, kada mi nju jedemo više, specijalno iz pravilnih namirnica, naša koncentracija se naravno povećava. I prije nego što nastavimo sa emisijom, moji dragi gledatelji, želim vam preporučiti moju novu knjigu koja se naziva Čudesni prirodni lijekovi, prvi dio. Je službeno u prodaji na hrvatskom i engleskom jeziku. Knjigu odmah možete kupiti putem web stranice mariolab.hr. U knjizi ćete saznati više o bogatoj povijesti korištenja biljaka u liječenju. Naučit ćete kako uzgajati svoje ljekovite biljke, otkriti kako pravilno koristiti prirodne lijekove, uz savjete o doziranju, mogućim nuspojavama i interakcijama sa lijekovima. Čudesni prirodni lijekovi, prvi dio, idealan je vodič za korištenje prirodnih lijekova u borbi protiv najgorih bolesti modernoga čovjeka. Jedan od onih razloga zašto trebate uzimati alfa-lipoičnu kiselinu biti će apsolutno dijabetes i značajno poboljšavanje zdravlja vašega mozga. Alfa-lipoična kiselina, koja se naziva i lipoična kiselina, biotiotoksična kiselina, je organsko-sumforni spoj koji se nalazi u tijelu, a sintetiziraju ga biljke i životinje. Prisutan je u svakoj stanici unutar tijela i pomaže pretvoriti glukozu u gorivo koje tijelo koristi za energiju. Najvrijednija uloga ala u tijelu je borba protiv učinaka slobodnih radikala, koji su opasni nus proizvodi kemijskih reakcija koji nastaju tijekom procesa oksidacije. I ono sve što mi zapravo želimo unositi i hranu krcati upravo sa takvim antioksidansima. Isto tako danas govorimo za sprječavanje nastanka same demencije. Vodite računa, alfa-lipoična kiselina sprječava oštećenje vašega mozga, poboljšava pamćenje, koncentraciju i po velikom broju istraživanjima imaju mogućnost sprječavanja nastanka demencije. Kao i drugi antioksidansi, alfa-lipoična kiselina može pomoći usporiti stanična oštećenja. Također u tijelu djeluju na obnavljanje esencijalne razine vitamina poput vitamina E i vitamina C. I djeluje kao kofaktor za nekoliko važnih mitohondrijskih enzima. Osim toga pomaže tijelu da probavi i koristi molekule ugljikohidrata. Nešto što ala čili je jedinstveno, da je topiva u vodi i topiva u mastima, što igra nevjerojatnu ulogu u njezinom funkcioniranju našeg tijela.
Dakle, vi sa adekvatnim unosom alfa-lipoične kiseline značajno poboljšavate probavu svih onih bitnih nutrijenata. I ovo je interesantno. Alfa-lipoična kiselina je topiva i u masti i u vodi, što je jako rijetka perspektiva. Dakle, imate bolju funkciju probave, bolju apsorpciju bitnih minerala i vitamina, što će igrati kasnije ključnu ulogu u vašem zdravlju. Ono što još možemo reći, alfa-lipoična kiselina nije isto što alfa-linolevska kiselina, vrsta omega-3 masne kiseline. Oba se ponekad nazivaju ALA u skraćenici, što može biti zbunjujuće. Ali to su dvije različite hranjive tvari s različitim ulogama u samome tijelu. I rekao sam, osim poboljšavanja zdravlja mozga, sprečavanja nastanka demencije i sprečavanja nastanka dijabetesa, redoviti unos alfa-lipoične kiseline će preventivno djelovati na bilo koje oštećenje vašeg organizma. Pa računajte, sva ona oštećenja vezano za srce, za jetru, za bubrege ili bilo koju upalnu reakciju u vašem organizmu, vi ćete pomoći svom tijelu da puno bolje funkcionira sa redovitim unosom alfa-lipoične kiseline. Apsolutno možemo reći da čuva zdravlje očiju. Oksidativni stres može oštetiti živce u očima i uzrokovati probleme sa vidom, osobito kod osoba sa dijabetesom i starijih odraslih osoba. Alfa-lipoična kiselina se koristi za kontrolu simptoma povezanih sa očima, uključujući gubitak vida, makularnu degeneraciju, oštećenje mrežnice, kataraktu, glautkom i Wilsonovu bolest, što je dakle jako bitno za reći. Jeste me, dragi moji gledatelji, shvatili? Uz alfa-lipoičnu kiselinu zdravlje vaših očiju ide na puno bolju perspektivu. I još par nekih bitnih napomena. Alfa-lipoična kiselina djeluje protiv starenja i vi sad kad malo bolje razmislite, ovo sve se događa starijim osobama. Dakle, vi uz alfa-lipoičnu kiselinu, bolja funkcija mozga, bolja funkcija sprečavanja raznih vrsta bolesti, između ostalog djelujete protiv starenja. Dakle, vidljivo smanjivanje libora, suha ispucala koža, vi ćete ići na puno bolju perspektivu ovoga tipa. Vodite računa da isto tako mnogi pojačava funkciju glutatoina. Mnogi stručnjaci smatraju da je glutatoin glavni antioksidans za naše tijelo jer je ključan za imunitet, stanično zdravlje i prevenciju velikog broja bolesti i oboljenja. Istraživanja pokazuju da alfa-lipoična kiselina pojačava sposobnost glutatoina da regulira imunološki odgovor tijela, što je nevjerojatno bitno za reći. Dakle, glutatoin je specijalna vrsta nutrijenta ili antioksidansa koji se možda smatra da je najjači u našem tijelu. Alfa-lipoična kiselina poboljšava učinak glutatoina, gdje će biti bolje. Sa samim unosom alfa-lipoične kiseline imate bolji, kvalitetni metabolizam, prevenirate nakupljanje prekomjerno samih kilograma. Isto tako vodite računa da specijalno je izvanredna sposobnost alfa-lipoične kiseline da može skladištiti vitamin E i vitamin C nakon njihove određene funkcije u tijelu. Na primjer, nakon što su uništili određenu prijetnju poput virusa i bakterija, te pomaže punoj boljoj apsorpciji koenzima Q10 i pomaže uklanjanju lošega kolesterola i samoga tijela, što je nevjerojatno bitno za reći. Međutim, za danas mi je zapravo najbitnije. Alfa-lipoična kiselina se smatra jednim od prirodnih lijekova za ili protiv nastanka demencije. Međutim, kada govorimo o nekakvim rizicima i nuspojavama, možemo reći da nuspojave alfa-lipoične kiseline u obliku dodataka prehrani općenito su rijetki, ali za neke ljude mogu uključivati nesanicu, umor ili proljev. Niska razina šećera u krvi, posebno kod osoba sa dijabetesom ili niskom razinom šećera u krvi koji uzimaju lijekove. Dodaci alfa-lipoične kiseline nisu proučavani kod djece i žena te trudnica i dojilja, pa su namijenjeni za upotrebu samo kod odraslih, što je bitno za reći. Rekao sam da alfa-lipoična kiselina krasno djeluje protiv nastanka dijabetesa, specijalno vodite svi liječnici koji uzimate lijekove za dijabetes, posavjetujte se sa liječnicima ukoliko uzimate ovu perspektivu, dakle uzimanje alfa-lipoične kiseline. Hrana koja je bogata sa alfa-lipoičnom kiselinom su brokula, špinat, meso od organa, kao što su jetra, srce, bubrezi, isto tako brokulice, rajčice, grašak, pivsi, kvasac, cikla ili mrkva.
Alfa-lipoična kiselina dostupna je u obliku kapsula ili injekcija i možemo reći da opća preporuka za doziranje alfa-lipoične kiseline je između 50 pa čak i do 800 mg. Od 50 do 100 mg se svrši u antioksidativne svrhe u općenito zdravih osoba. 600 do 800 mg za pacijente sa dijabetesom. 600 do 1800 mg za pacijente sa neuropatijom ili dijabetičkom neuropatijom i specijalno kada unosite ove super visoke doze alfa-lipoične kiseline, nikako ih sami ne smijete unositi bez konzultacije sa vašim medicinskim stručnjacima. Dragi moji gledatelji, jeste li shvatili? Alfa-lipoična kiselina je krasan antioksidans, specijalno djeluje kod prevencije nastanka same demencije. Jeste li, moji dragi gledatelji, ikada koristili alfa-lipoičnu kiselinu? Kako ste možda vi zdravstvene blagodati imali? Komentirajte dolje ispod video zapisa. Ako želite da vas ja osobno liječim sa mojim posebnim programima prirodnih lijekova i nutricionizma u kombinaciji sa najmodernijim metodama fizikalne terapije i rehabilitacije, nazovite Mario Lab Centar Zagreb iz Hrvatske na kontakt telefon +385 98 9179 200 ili direktno se naručite putem nove web stranice mariolab.hr. Liječenje u ordinaciji ili telefonske konzultacije se rade na hrvatskom i engleskom jeziku. I saznajte kako u zadnjih 25 godina sam izliječio tisuće i tisuće pacijenata iz cijeloga svijeta na izvanredno prirodan i siguran način.